Od 18. do 22. studenoga u Zagrebu se prvi put održava Međunarodni tjedan svijesti o prijevarama, o korupciji, o percepciji korupcije, o podizanju svijesti te nužnosti borbe protiv financijskih prijevara. U novom danu razgovaramo sa partnericom u odjelu financijskog savjetovanja Deloitte Hrvatska, Vedranom Jelušić-Kašić. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na poziv. E sad, kad govorimo o korupciji, prema onim rangiranjima koje nam dolaze od međunarodnih organizacija, nismo baš na dobroj skali. Pa dobro, sama procjena je vrlo teška i postoje vrlo različite procjene i mjerenja, ili upravo se radi o aktivnosti koja se po svojoj prirodi skriva. Ali mjerenje koje se najčešće spominje je mjerenje od strane Transparency International i po tom mjerenju percepcija, po indeksu percepcije korupcije, mi smo na 60. mjestu od 180 zemalja. Međutim, ono što je bitno skrenuti pažnju je to što i u najrazvijenijim zemljama, dakle jedna Danska u kojoj je indeks percepcije najmanji, ili recimo Novi Zeland, od ukupnih 100 bodova oni dobivaju 87-88. Što nam to govori? Govori nam da je korupcija i prevare, da su one prisutne u ljudskoj prirodi i jako se teško i boriti protiv toga. I upravo i zbog toga se i organizira ovaj Međunarodni tjedan svijesti, kako bi se svi dionici u društvu, institucionalni partneri, uključili smo i sve učilišta i razne druge institucije, Hrvatsku udrugu poslodavaca, kako bi se podigla ta svijest u javnosti u biti o štetnosti koje prijevare i korupcije imaju na hrvatsko gospodarstvo, na smanjenje konkurentnosti, na zapošljavanje, pa čak i na odljev mlade radne snage u druge zemlje. Kad govorimo o toj percepciji korupcije, evo, mi kad radimo novinarske ankete, to je zanimljivo. Kod nekih je već prisutan taj strah, neke stvari se uzimaju zdravo za gotovo, natječaji su namješteni, to samo onaj koji može preko veze. To nije dobro. Evo, pravobranitelji kad nam gostuju uvijek ukazuju na to koliko je zapravo niska razina povjerenja prema institucijama, prema sudstvu, prema i bankama. To je istina, slažem se s vama. Zato je izuzetno važno raditi na transparentnosti, posebno kod zapošljavanja. Početkom ove godine donešena je i uredba kojom se pokušava pojačati transparentnost zapošljavanja u državnim poduzećima. Jel, ako gledamo recimo imovina u javnim poduzećima u odnosu na naš društveni bruto proizvod, uzima otprilike nekih 80% vrijednosti. Dok je recimo jedan prosjek za središnju i jugoistočnu Europu oko 30-40. Sad, nije toliko sporno što imamo toliko vrijednosti imovine u državnim, međutim, kako se tom imovinom upravlja? Jer prinosi koji se ostvaruju, dakle, taj povrat na imovinu, on je ispod 1%. Dok znači, se recimo, loše gospodari. Loše gospodarimo, ali to upravo dolazi iz procesa korporativnog upravljanja, iz transparentnosti, procesa imenovanja članova u uprave, u nadzorne odbore. I recimo, dok sam bila na prijašnjoj poziciji u IBRD-u, tada smo pokrenuli jednu inicijativu zajedno sa Europskom komisijom i sa Ministarstvom državne imovine, upravo da se radi na podizanju, jačanju kapaciteta državne uprave, odnosno poduzeća u državnom vlasništvu u smislu jačanja svijesti što je to korporativno upravljanje, koje su odgovornosti članova nadzornih odbora. A zašto je to bitno? Zbog toga jer mladi upravo tako, oni žele imati mogućnosti i mladima se treba dati mogućnost da učestvuju u gospodarskom životu. I recimo, Hrvatska udruga poslodavaca je naš značajan partner u ovoj inicijativi i također prije par godina smo bili zajednički pokrenuli jednu inicijativu koja se zvala Privatni sektor za mlade. Upravo zbog toga da pokušam uključiti što veći broj privatnih poduzeća koji će dati prilike za prakse mladim ljudima i tu se uključilo preko 140 privatnih poduzeća.
E sad, kad govorimo o financijskim prijevarama, ima to više slojeva. Kakvi smo po pitanju sive ekonomije? Evo, država je tu učinila neke napore da to smanji. Međutim, i dalje, naravno, nije iskorijenjena. Pa da, mislim, siva ekonomija sama po svojoj prirodi je ekonomska aktivnost nad kojom država nema kontrolu. Dakle, isplate plaća na crno, neprijavljeni rad, tu također se mogu naći određene i prijevarne radnje. I tu također postoji više metodologija. Rekla bi da su dva izračuna se najčešće spominju. Jedan je od našeg Državnog zavoda za statistiku, koji ga procjenjuje oko 6,5% državnog bruto proizvoda. Mm-hmm. Eurostat dolazi do sličnog izračuna od nekih 7%. I što su vrlo značajni iznosi kad se to stavi u brojeve, znači to se kreće od nekih 23 do 30 milijardi kuna, što su jako veliki iznosi kad gledate u što bi se taj novac mogao iskoristiti u puno bolju svrhu. Postoji analiza koju je napravio 2018. IMF, koja se također vrlo često citira. Tu je jedna druga metodologija korištena i tu se procjenjuje da je taj iznos čak doseže oko 26% društvenog bruto proizvoda. Međutim, kada to usporedimo sa drugim zemljama, jesmo nažalost pri vrhu. Radi se o, gledale su se zemlje, 31 zemlja Evropske unije. Međutim, ako gledamo recimo Estoniju i Litvu, tu je negdje oko 24%. Mm-hmm. Tako da bi rekla da mi jesmo tu u jednom prosjeku. E sad, naravno da je važno raditi prevenciju, ali važan je na neki način angažman svakog građana da upozori na nepravilnosti, ne samo kada se njemu dogodi, kada ih primijeti. E sad, koliko su tu u nas ljudi motivirani uopće tako nešto napraviti? Mi smo imali neslavnih slučajeva zviždača koji onako izvižde i ukažu na nepravilnost, ali završe osobnu karijeru i budu u nemilosti. Da. To je žalosno, posebno za slučaj zviždača, i baš u tom području je potrebno podizanje svijesti koliko je bitna ta uloga pojedinca. I možda redefinirati zakonski okvir da uopće štiti više. Hrvatska je čak jedna od prvih zemalja Evropske unije koja je harmonizirala i donijela zakon o zaštiti zviždača u srpnju ove godine, gdje se implementacija čeka početkom iduće godine, mm-hmm, potpuna implementacija. Tako da bi rekla da se napori se rade, međutim u društvu su oni vrlo često onako s podsmijehom pogledani, ne daje im se važnost, a u biti trebalo bi im se dati i počast na neki način za hrabrost koju su imali. I izložili sebe. Da. Ono što bi rekla da je recimo pozitivno je uključivanje mladih u gospodarstvo. Tako da smo ovu inicijativu Međunarodnog tjedna svijesti o prevarama uključilo se 6 fakulteta i tu su mladi jako lijepo reagirali. Dakle, otvaraju profile na svojim stranicama, na Instagramu, gdje promoviraju borbu protiv korupcije. Provodi se također istraživanje među studentima. Radi se o studentima uglavnom ekonomskih fakulteta i pravnog fakulteta, i te rezultate ćemo predstaviti u ponedjeljak 18. studenog. Tako da bi rekla da među mladima da vidimo jedan dobar odaziv i njihovu želju da se stvari promijene u društvu i da oni također daju svoj doprinos. Zdrav stav. Da. Vi ste bili više od 20 godina u bankarstvu, financirali ste projekte u vrijednosti iznad 2 milijarde eura. Zanima me koliko u tom poslovnom svijetu, pogotovo u situaciji u kojem su kod nas, dakle, poželjna inozemna ulaganja, koliko ta percepcija korupcije, skale na kojima se nalazimo, pa sad čak i nevezano da li to odgovara stanju stvari ili ne, koliko utječe na strane ulagače? Utječe jako bitno. Jer ako imaju novac, mogu uložiti negdje drugdje. Naravno. I ono što
Hrvatskoj ne ide posebno u prilog, koliko god mi voljeli našu zemlju i mislili da je ona najljepša na svijetu i da smo mi najpametniji na svijetu. Naša zemlja je u kontekstu međunarodnih destinacija za ulaganje relativno mala. Tako da sa te strane veličine našeg tržišta sa populacijom, znači populacija kao jedna potrošačka baza, je mala. I upravo zbog toga bismo trebali raditi na tom jačanju investicijskog okruženja, biti profesionalni u odnosu prema investitorima. Činjenica da smo ušli u Europsku uniju jako je olakšala, jer samim tim investitori ipak imaju onako jednu određenu sigurnost da će biti dobro tretirani u smislu regulatornom smislu. Završno, evo, po vama koje su, što bi mogli posebno naglasiti u kom smjeru ići da bismo unaprijedili, poboljšali evo to investicijsko okruženje? Pa rekla bih možda tri ključne stvari. Jedno je pojednostavniti sami okvir poslovanja, što znači smanjiti gdje god moguće razna opterećenja, bilo da se radi o parafiskalnim, administrativnim, poreznim opterećenjima, napraviti što jednostavnije otvaranje tvrtki, poticanje privatnog sektora i isto tako briga o talentima. Jer sve češće nam se dešava da investitori pitaju pitanja vezano za radnu snagu, za kvalifikacije to. Tako da to postaje sve više područje s kojim se trebamo ozbiljnije baviti. Pozvat ćemo sve koji su zainteresirani. Bit će jako zanimljivih predavanja, pa evo još jednom od 18. do 22. studenoga, gdje svi mogu prisustvovati panelima, predavanjima u okviru Međunarodnog tjedna svijesti o prijevarama. Dakle, aktivnosti će se održavati tokom cijelog tjedna. Prvi dan aktivnost i se dešava i sama prezentacija rezultata istraživanja među studentima o percepciji korupcije i mogućim načinima suzbijanja. Održati će u Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Spomenula bih također u srijedu događaj na Zagrebačkoj burzi koji je posvećen financijskom sektoru, pitanjima poslovne etike, gdje imamo prisustvo i regulatora, HANFA-e i Hrvatske narodne banke. Također u četvrtak je taj jedan središnji event na Ekonomskom fakultetu gdje će se upravo govoriti o investicijskom okruženju i utjecaju korupcije na to okruženje. Hvala vam puno, gospođo Jelušić-Kašić, na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu.